U ovome tranzitu smo u energiji vodstva, stoga će tema logičkog vodstva i razmatranje svog budućeg smjera biti aktualne. Pozdrav! Sunce tranzitira energijom liderstva, energijom vođe. To su vrata 7 koja se nalaze u našem G centru, u centru naše ljubavi, smjera, identiteta kroz život. I upravo će u ovome tranzitu ta tema logičkog vodstva doći u prvi plan. Jer je ovo dio, kako se gleda to iz sustava human designa, cijela ta energija koja spaja naš G centar gdje su vrata 7 i kanal koji vodi do grla, to su vrata 31, to je ta energija alfa vođe. Cijeli taj dio je dio logičkog streama, stoga je ovo jedan vođa koji vodi ka budućnosti na temelju nekakvih logičkih uzusa. Stoga ovo može zaista biti vrijeme kada razmatramo svoj budući smjer u smislu nekakve logičke progresije. Ovo je onaj logički step by step napredak prema cilju u budućnosti. I neka od pitanja koja nam može postaviti ovaj tranzit je: idem li u pravom smjeru da dođem do mjesta gdje želim biti? Što mi je potrebno za moju vlastitu budućnost? Gdje mi je život nefunkcionalan? I što trebam riješiti unutar svojih zidina? Tko je dobar za mene, a tko nije? To su neka od pitanja koja su u ovom trenutku mogu doći u prvi plan. I kako je ovo dio kanala Alfa Vođe i ona koja definiraju tu ulogu usmjerenog vodstva, zaista može biti tendencija u ovome tranzitu da jednostavno govorite ljudima šta bi trebali u danom trenutku učiniti. Ako imate suprotnu energiju od vrata 31, vi ćete ovim tranzitom dobiti cjelovitu tu energiju, energiju alfa vođe. I ovo je trenutak zaista kada se može izraziti ta sklonost prema određenom smjeru za koji mislite da je koristan za vas ili druge. Ili ćete osjetiti da je možda vrijeme kako vas drugi puno više slušaju nego inače. I isto tako moguće da ćete u ovom tranzitu moći razabrati kako voditi one koji vas slijede. Jer možda ćete se isto u okviru ovog tranzita naći u potrazi za ravnotežom između potrebe da nekako ispunite neka tuđa očekivanja, ali da izrazite svoj vlastiti autentični potencijal. I to su neke od tema. Stoga, jako je bitno da to istinsko zadovoljstvo u onome što radimo i ono u čemu bivamo zaista nastaje kada ono iskoristi i potvrdi naš najveći potencijal onoga tko mi jesmo i što smo mi to došli ovdje učiniti, ali u službi cjeline. Uvijek u službi kolektiva u kojemu djelujemo, jer cijela ova energija alfa vođe i je energija koja je dio kolektivne prirode. To je jedan svjesni vođa koji vodi putem logičkih paterna ka nekakvoj usmjerenijoj budućnosti prema kolektivu. I to je isto tako iz perspektive human designa, to se nazivaju energija projekcija. Znači sve kada je energija projekcija u human designu, znači da vas drugi moraju izabrati. Ne možete nametati svoje vodstvo bez da vas nije kolektiv izabrao kao svjesnog demokratskog vođu. I ovdje je stvarno naglasak na tome da nijedna osoba nije otok i uvijek je to povezivanje i odnosi jesu tematika. Trenutno sad smo zakoračili u tu tematiku dualnosti. To kada se gleda iz perspektive human designa imamo 4 kvadranta. Točno smo sada ovim tranzitom i ovom energijom lidera zakoračili u kvadrant dualnosti gdje se svrha ostvaruje kroz odnose s drugima. A zapravo svi odnosi započinju odnosom prema samome sebi. Stoga vas ovaj tranzit potiče da postavite pitanje sebi: jesam li u integritetu sa samim sobom kada sam u odnosima s drugima? U sustavu human designa postoji 6 energija koje nazivamo role gates, koje su energije, odnosno vrata uloga koje igramo u ovom životu. Konkretno, vrata 7, energija lidera, će reći za svakoga od nas pojedinačno, imali vi to aktivno u vašoj karti human designa ili ne, nebitno. Uvijek se gleda vaš prvi broj iz profila. Ako ste primjerice profil 1-3,
gledat će se, a nemate aktivnu sedmicu u dizajnu, gledat će vam se ta jedinica i povezivat će se, aha, kako ova osoba vodi kroz život. Pa jedinice uvijek vode na jedan autoritativan način. Dvojkice su uvijek demokrate, trojke su anarhisti, četvorke su oni koji se odriču svoga vodstva na korist drugih, petice su generali i šestice su administratori. To su neke uloge koje vodi svako od nas ovisno o prvom broju iz profila. Stoga na nekoj najnižoj vibraciji ova energija lidera nosi, sjena zapravo ove energije je da predajem svoj autoritet drugima nad samim sobom. To je sjena ove energije. Viša vibracija je ono pravo vodstvo, dakle ja sam ona razina vođe ili lidera kojeg bi i sama osobno slijedila. Do nekakve najviše vibracije, to ona vrlina, dakle svi smo mi lideri sa svojom vlastitom vizijom. U ovome tranzitu uzemljuje nas energija koja dolazi također iz našeg G centra. To su vrata 13 i to je energija slušanja drugih, energija slušatelja. Ove ljude nazivaju storytellerima. I stoga možemo očekivati da ćemo možda osjećati u zraku empatiju, osjećat ćemo činjenicu da potičemo razmjenu iskustava, osjećat ćemo taj dio da slušanje drugih je jako bitno u ovome tranzitu i slušanje tih njihovih i pozitivnih i negativnih iskustava, jer će nam upravo ta iskustva koja slušamo od drugih pomoći nama za nekakva naša vlastita iskustva i za donošenje nekih odluka u našem vlastitom životu. Vrata 13, odnosno ta energija slušanja drugih, isto je role gate u human designu, dakle nosi tu taj dio na koji način svako od nas sluša druge. Pa će jedinice uvijek slušati na jedan empatičan način. Dvojkice su jako selektivne, trojke su pesimistične uvijek, četvorke uvijek kroz vrijeme osjećaju zamor od ljudi, petice su vječiti spasitelji i fikseri i šestice su optimisti. Stoga, kada gledamo ovu energiju koja nas uzemljuje, na nekakvim najnižim vibracijama ona nosi taj dio neslaganja, dakle ne slažem se s tobom bez obzira što god da mi kažeš. Viša vibracija, odnosno dar ove energije da ja vidim svoj život sa optimizmom u sebi. I najviša vibracija to je ona empatija, dakle slušam kroz svoju kozmičku majku. Evo, u ovome tranzitu imamo obje energije koja se nalaze u centru naše duše. Zakoračili smo zaista u taj kotač dualnosti gdje ćemo sebe promatrati uvijek kroz zrcaljenje drugih i kroz odnose s drugima. Imamo jednu energiju lidera, imamo jednu energiju slušanja drugih. Stoga, evo, osluhnite druge, pomognite voditi druge ukoliko to drugi traže od vas i uživajte u tranzitu. Vidimo se uskoro. Pozdrav!